Članovi Hrvatske stranke prava u Osijeku su odali počast doktoru Anti Starčeviću polaganjem cvijeća i paljenjem svijeća povodom 124. obljetnice smrti oca domovine, a istaknuto je kako se poruke koje Starčević ostavi u nasljeđe hrvatskom narodu i dalje pokazuju kao univerzalne i svevremenske. Iako je od njegove smrti prošlo 124 godine, poruke doktora Ante Starčevića i danas su primjenjive, a pristaše HSP-a odali su mu počast polaganjem cvijeća i paljenjem svijeća. Čelni ljudi HSP-a istaknuli su kako bi djela Starčevića i danas trebala biti obavezno štivo za hrvatske političare. Ja nekada volim reći da ono što je Ante Starčević napisao u Hrvatskoj za svakog Hrvata može biti i ono što je za kršćanina Biblija, za muslimana Kuran, a za Židova Tora. Mi danas samo trebamo sve ono što je doktor Ante Starčević napisao, rekao, učinio, postavio na noge, samo primijeniti u vremenu koje je primjereno u 20. stoljeću. Marković je dodao kako bi Starčević i danas imao niz pitanja za vladajuće nomenklature u Hrvatskoj. Prvo pitanje koje bi postavio je: jesam li vam stvorio naciju? Jesam. Što ste od nje napravili? Upropastili ste je. Što ste upropastili? Jesam vam stvorio uvjete za stvaranje države? Jesam. Što ste od nje napravili? Niste ništa. Jeste li raselili ljude? Jeste. Jeste li nakon Beča, Pešte, Beograda našli nove sluge u Briselu? Jeste li rasprodali hrvatsko nacionalno blago? Jeste li se odrekli najzaslužnijih ljudi za stvaranje hrvatske slobode? Jeste. Poruke koje je Starčević ostavio u nasljeđe hrvatskom narodu tako se pokazuju kao univerzalne i svevremenske. Danas na desnom političkom spektru, kad netko želi reći da je pošten, čestit, vrijedan, onda će on reći: ja sam pravaš u duši. Jeste li ikada čuli nekoga da kaže: ja sam HDZ-ovac u duši, Mostovac u duši ili nešto drugo slično? I za kraj ću završiti samo sa onom: samo je jedan otac domovine, bez obzira koliko se neki trudili da nam proizvedu još nekoga.